Novi dan, nova avantura. Dejan i ja smo se uputili negdje na Djedinsku planinu da postavimo fotoklopke kako bi snimili divlji svijet. Ostanite s nama do kraja videa i veliki pozdrav. Iako je tokom noći palo snijega, ovo zeleno što vidite je srijemaš. Srijemaš je krenuo da raste prije pada ovog snijega i ovdje ga u ovom području uvijek ima. Iako je kalendarski zima još uvijek, možete čuti cvrku ptica u krošnjama. Ovdje se nalazimo u blizini najvisočijih vrhova Djedinske planine, ili bolje da kažem, odavde kreću staze do najvisočijih vrhova. Tako da smo okruženi nešto visočijim vrhovima, a divljina je ovdje stvarno prelipa, kao i uvijek. I još što mi popravlja raspoloženje, koliko god to nekome zvučalo čudno, je miris srijemaša u vazduhu. Iako je zadnjih dana bilo jako sunčano i toplo vrijeme u gradu, evo ovdje je napadalo snijega poprilično puno. Kada smo krenuli od kuće nismo znali da je snijeg ovako dubok. Iz tog razloga smo obukli kraću obuću, što nije baš pametno. Ali nismo ni vidjeli snijeg dok nismo došli do ovdje. Snijeg nekako postaje sve dublji i dublji kako ulazimo dublje u šumu. Lutamo neko vrijeme kroz šumu, tražeći neku pogodnu lokaciju gdje bi mogli postaviti kameru. Djedinska planina očarava kao i svaki put. Ptičice ne prestaju da pjevaju. Našli smo prvu lokaciju gdje ćemo da postavimo kameru. Iako proljeće skoro pa da je došlo, nikad ne znamo u planini koliki će snijeg napadati, zato je bolje uvijek malo kameru više dignuti nego niže zbog snijega, da ne bi završila ispod snijega. Postavili smo mance kako bi privukli životinje i sada ćemo aktivirati kameru i idemo na iduću lokaciju gdje ćemo postaviti drugu kameru. Nalazimo se na visini od nekih 1000 i nešto metara. I koliko vidimo u snijegu ima mnogo tragova divljih životinja. Pa tako da se nadamo da ćemo snimiti nešto zanimljivo. Putili smo se malo uzbrdo, pa smo se odmah malo i zadihali. Stvarno nisam očekivao ovoliko snijega. Mislim da sam našao novu lokaciju za postavljanje kamere. Aktivirat ćemo i drugu kameru. I ostaviti neko vrijeme. Evo, počinje odbrojavati. I ostavljamo je. Kameru nećemo dirati sigurno barem mjesec dana. Kamere smo ostavili na nekoj distanci od možda neki kilometar udaljene jedna od druge zračno i ostavit ćemo je eto barem mjesec dana. Sunce se pokušaje probiti iz oblake.
Pronašli smo jednu zanimljivu lokaciju, mislim nismo je prošli, bili smo i prije na njoj. Tu ćemo pripremati jelo, malo odmoriti pa onda kući. Dejan i ja pripremamo finu gozbu u prirodi, znači kuhana jaja, a imamo još neki slastica kao što je satrica sa domaćim sirom. Imamo još nekog sira i banana, uglavnom bit će pravo uživancije. Ovako izgleda kad zaboravite testaj, onda morate da ga napravite, to jest morate se snalaziti u prirodi. Kaška već poprima izgled, evo. Kada imate dobar bushcraft nož, svašta možete napraviti. Evo uz malo truda napravili smo kašiku, taman da možemo da jedemo. Jaja su gotova, kako se gule, Dejane? Odlično, odlično, trik sa solju je uspio, 15 minuta rekli smo, jel? Ja. To da kuhamo. Nakon jela ide i kafa. O, kako moćno izlazi. Završavamo s aktivnošću za danas, kamere smo ostavili, bit će neki mjesec dana u šumi i ovaj video nastavljamo za mjesec dana, znači. Tako da vidimo se kroz mjesec dana. Veliki pozdrav, nakon skoro mjesec i pol dana došli smo da pokupimo kameru. Sa mnom je danas tu Lela i naša mačka. Iako smo rekli da ćemo doći po kameru za jedno mjesec dana, ostali smo je malo duže. A na samom početku, dan nakon što smo postavili kameru, par dana nakon postavljanja, pao je snijeg. I bio je dosta dubok snijeg. Tako da vidjet ćemo šta je snimljeno. Vidljiva je promjena u vegetaciji. Mnogo je sada zelenije sve. Ali proljeće je davno nastalo. Tako da mora biti ovako. U proteklom periodu bilo je mnogo sunčanih dana i bilo je toplo, međutim u prethodna 2-3 dana temperatura malo pala, pa tako i danas je nešto hladnije. Mnogo stabala je polomljeno. Ne sjećam se da je ovo bilo zadnji put, to jest kad smo postavljali kamere. Vjerovatno je vjetar duvao ovih proteklih dana. Ovdje najvjerojatnije možete vidjeti dijelo djetlića. Oni ovako zbog hrane i buše drvo i nakon toga ovo drvo obično umire. Prava divljina. Skoro da smo stigli do kamere, a pošto je prvobitno Dejan bio sa mnom tu, označio sam kamera Dejan. Zanimljivo. Našli smo kameru. Pokupili smo kameru i vidjeli smo da ima 28 snimaka, uključujući nas. Sada smo došli, mahali kameri, pa ćemo da pregledamo, da vidimo šta je to kamera snimila.
Kao što ste mogli vidjeti, kamera je uhvatila veliki broj životinja različitih vrsta, srne, lisica i slično. Pa idemo sada i po drugu kameru da vidimo da li je tamo šta možda bolja situacija. Neću ništa govoriti. Poslušajte ovo. Dolazimo do lovačke čeke. Idemo ka drugoj lokaciji sa kamerom. Vidite da imamo i divlje voće. Ovdje je situacija drastično drugačija nego zadnji put. A krećem s istom putanjom. Koja je ova lokacija blizu automobila, Lela je ostala tamo sa mačkom, dok ja odem po drugu kameru. Sve ovo zeleno što vidite je Srijemaš. U početku videa i prvi put kada smo postavili kamere, tada je bio Srijemaš ispod snijega, a evo sada je još uvijek tu nakon mjesec i pol dana. Kameru sam postavio u ovom području u blizini Srijemaša, razmišljajući o tome da možda medvjeda privučem, to jest da medvjed dođe da jede Srijemaš ili ti ga medvjeđi luk, ne razmišljajući o ljudima. A s tim da ljudi ovdje također dolaze da beru Srijemaš, vrlo je moguće da je neko pokupio kameru, ali eto, nadamo se da nije tako. Sada se nalazimo u blizini druge kamere. Našao sam i drugu kameru, znači nije je niko ukrao. Skinuo sam kameru i postoji mnogo snimaka na njoj, ali nisam sve pregledao jer izgleda se desila neka greška na kameri, tako da je ona odjednom snimala više puta jedne te iste snimke, to jest ništa je nije aktiviralo, a postoji veliki broj tih snimaka. Tako da je to potrošilo bateriju i na kraju ne znam šta smo dobili u stvari. S obzirom da ćemo pripremati jelo dole, moram nabrati malo Srijemaša kako bi imali za splatu. Kada berete Srijemaš, uvijek je pametnije brati jednu po jednu lisku, jer možemo tako zgrabiti nešto otrovno, a uvijek u blizinu Srijemaša ima i slične otrovne biljke. Tako da je uvijek pametnije brati jednu po jednu. Također moram se zahvaliti mom prijatelju Arminu Okiću koji mi je ustupio ovu drugu kameru za posmatranje životinja. Inače imam jednu, ali on mi je ustupio drugu, tako da smo napravili malo bolji sadržaj s njegovom kamerom. Vraćam se drugim putem. Opet jelo pripremamo na istoj lokaciji kao i zadnji put. Slobodno ti mogla hrana da nam izgleda.
Hvala. Da smrtimo zajedno. Današnju avanturu završavamo tako što ćemo nabrati srijemo ponesemo kući. Nadam se da vam se svidio ovaj video, da ste uživali u prelijepoj prirodi, u prelijepim životinjama i do idućeg videa veliki pozdrav. Zapratite naše društvene mreže i pretplatite se na naš YouTube kanal.